keks torta sa lešnicima sastojci i za koru, 300 gem levene plazme, 100 gem levenih lešnika, 150 ml mleka, 100 g maslaca, 1 kašika šećera u prahu za fil, 1 le mleka, 8 kašika šećera, 3 kesice pudinga od lešnika, 150 g maslaca, ostalo. 10 petit keksa 50 g sitno setkanih lešnika 100 g čokolade 100 g šlaga 200 ml mleka priprema uvutiti maslac sa šećerom u prahu. Dodati mlevenu plazmu, mlevene lešnike i mleko. Izmešati. Rasporediti u pleh sa obručem. 26 cm. Puding razmutiti u 200 ml mleka. U 800 ml mleka staviti šećer i zagrejati. Sipati puding i na umerenoj temperaturi mešati da se zgusne. Skloniti sa ringle, dodati maslac i izmešati da se otopi. Čokoladu otopiti na pari ili sa malo mleka. Keks polomiti na manje komade. Koru premazati otopljenom čokoladom, poređati lomljen petit keks, ja sam stavila turski keks i posuti seckane lešnike. Preko staviti fil ohladiti pa skinuti obruč, šlag umutiti sa mlekom i ukrasiti tortu. Prijatno, za najnovije recepte kliknite zvon s -like i subscribe.